U organizaciji Doma kulture Edhemu Labdić predstavljen je roman Najbliži srodnik autora Emina Musa Efendića. Veliki broj Maglajlija odazvao se promociji drugog romana ovog nadarenog pisca. Najbliži srodnik vodi nas u neispričanu priču o izbjeglištvu. Izgubivši oca u logoru i spasivši ostatak svoje porodice u dalekoj i ledenoj skandinavskoj zemlji, glavni lik ovog romana otkriva nam drugačije dimenzije nestalosti. Knjiga je relativno nova, ona je izašla u januaru 2024. Knjiga se zove Najbliži srodnik i posvećena je indirektno nestalim osobama. Prijedor je nije glavni grad, Oslo je glavni grad gdje se radnja dešava, a porodica je preživjelog logoraša, odnosno radi se o logorašima koji su preživjeli logore prijedorske i o glavni lik je dječak koji sa 16 godina dolazi u Oslo sa teretom nestalog oca. I radnja se u stvari bavi posttraumatskim stresom, po nekima je to psihološki roman, koji se bavi kako žive ti ljudi koji su pretrpjeli strašne traume. Manje više svi smo mi u Bosni i Hercegovini na različit način pretrpjeli neke traume, a moje mišljenje je da su oni koji imaju još uvijek nestale osobe i koji, nažalost, sve manje nade imaju da će inaći, da je to jedna najteža vrsta traume. Da ne bude sve to tako sumorno, roman je najnormalnija priča o jednom naizglicu tiranom bosancu koji se integrisao u skandinavsko društvo, koji se iškolovao, zaposlio, zaljubio, ima cijeli roman prati jedna ljubavna priča. Međutim, svo vrijeme kad se zagrebi ispod površine, vidimo šta je u stvari jedna vrsta kočnice tog, nazovimo, normalnog življenja. Odziv kod publike jako je teško procijeniti. U Göteborgu je to jako lijepo prošlo, pozitivne su kritike. Isto tako bio sam na sajmu u Sarajevu gdje je jako lijepo prošlo to. I kao što je i Rašida, malo prije smo pričali, rekla trebalo je biti u aprilu, međutim iz privatnih razloga nisam mogao doći u Maglaje. Sad je, evo, prilika da ovdje predstavimo maglajskoj publici. Najbliži srodnik nam nudi jednu tužnu i neispričanu odiseju onog dijela svijeta koji živi u izbjeglištvu, a kojeg ćemo lakonski nazvati dijasporom. Dom kulture ranije želio ugostiti pisca, ali evo prilika za to ukazala se tek sada. Zadovoljstvo je da se jedan ovakav pisac s naših prostora izrodio. Njegova knjiga, prva knjiga, Bosanska kuga, koja je antiratni roman na poseban način napisana, i tada sam već vidjela njegov poseban stvaralački dar koji ima za pisanje, a ova knjiga je samo to čvršće potvrdila. Dok sam čitala knjigu u rukopisu, oduševila sam se kako je na jedan poseban način svo vrijeme roman nosi ove priče i genocid, i rat, i nestali, sve one strahote koje smo preživjeli, ali uporedo ide protkana jedna ljubavna, divna priča koja je nadječala sve to svo zlo koje se dešavalo. Mogu reći da je da Maglaj može biti ponosan na Emina zato što je odavde iz Maglaja i što je na tako jedan suptilan način prišao jednoj temi koja ovo štivo će biti posebno značajno za generacije koje dolaze. Znači, od tog antiratnog romana do ovog ovdje koji je jedna posebna, mislim da je ovo jedna posveta nestalim. Koliko je ti kategorija koji se nikad neće, nažalost, pronaći, ali moramo razumjeti te porodice koje i tekako tuguju i boluju, jer uvijek nema mira dok se ne nađe neko tijelo. Tako da mogu reći da je ovo već oformljeni pisac ovim drugim romanom i da se radujem, ako Bog da, budućim nekim njegovim dijelima. Smatram da će ih jako biti puno.